i vjerujem da Hrvatsku možemo graditi kao zemlju po mjeri čovjeka. Kao predsjednica koju izravno birate i koja vas na taj način izravno zastupa, isticala sam najvažnije državne i društvene probleme, otvarajući javnu raspravu o njima i nudeći i svoja rješenja. Sada tražim vaše povjerenje za drugi mandat. Odluku o ponovnoj kandidaturi za tu časnu i odgovornu dužnost objavljujem u želji da nastavimo put zajedništva i bolje Hrvatske. Izražavam zahvalnost svim hrvatskim ljudima koji su mi davali i daju potporu i koji vjeruju u mene.